Preto ti pripremim kraljevsku kolijevku, božansko dijete. Kada je srce moje tužno zbog zlobe što ti je nanose ljuti i meni zadavajuć bol. O, molit ću anđele da od mojih sanja prospu pahulje bijele na sve drumove i ceste, da za te bude čarobna dola. I da od mojih suza nižu biserne đerdane, što će osvijetiti noć. I bit će zvijezdan tvoj skut. I bit će srebren. Sabe.